Danas se bavimo Nazorovom poznatom čakavskom pjesmom Seg duž dan. Tijekom ovog video zapisa skupa ćemo interpretirati tu Nazorovu pjesmu, ali i komentirati važnost čakavštine, kako za ovu pjesmu, tako i za hrvatski jezik općenito. Prepoznate li motiv na ovim umjetničkim dijelima? Što prikazuje? Vjerojatno znate da se radi o Marijinom oplakivanju smrti Isusa, a na ovim umjetničkim dijelima vidimo kako su umjetnici na potpuno različite načine prikazali majčinu bol. Tema majčine boli zbog smrti sina ujedno je i tema pjesme koju ćemo danas raditi. Dakle, danas radimo Nazorovu čakavsku pjesmu Seg duž dan. Da biste ju lakše razumjeli, desno imate moj hrvatski prijevod. Seg duž dan je dušni dan, odnosno katolički praznik kada se sjećamo svih svojih preminulih. Za početak ću vam pročitati pjesmu. Na svakom slajdu imate po jednu strofu, pa se tu možete vratiti u video da biste ponovno analizirali. Poslušajte pjesmu. Vladimir Nazor, Seg duž dan. Sve zvezdi su sjale kad sam te rodila, ptice su kantale kad sam te dojila, a kad pere sahlo i maglana skrila, ja sam te vačrnu zemlju položila. Ninaj, nanaj, lepi sin, na grobe ti ružmarin. Na glavun tvojun sam 5 sveć posadila, od ust otkidala dok sam ih kupila. Ki te majki dalje, sranga je pred manun, a vas sve trugalije, stun mojun se ranun. Ninaj, nanaj, lepi sin, tvoj otac je gospodin. Skroz moj dom je črna, ptica proletela, skroz lug me peljala, dok me tu dovela. Kod da zver me tera, su noć sam bežala, ter trudna i strta, na tvoj grob sam pala. Sine lepi, slatko spi, na grobeti matl leži. Što mislite o pjesmi? U vaše bilježnice možete zabilježiti koji je dojam pjesma ostavila na vas i kako biste temu pjesme povezali sa slikom i skulpturama koje smo uvodno pogledali. Pauzirajte i odgovorite na ova pitanja, a mi idemo dalje. Vjerojatno ste istaknuli da je i pjesmi i ovim umjetničkim dijelima zajednički motiv oplakivanje smrti sina, koji je prilično poznat u kršćanskoj tradiciji. A i sam dušni dan, odnosno naslov pjesme, ukazuje na kršćansku tradiciju, pri čemu se majka iz pjesme može donekle identificirati s Marijom i njezinom patnjom. Sada samostalno analizirajte pjesmu na tematskoj idejnoj razini prema smjernicama koje ovdje vidite. Slobodno pauzirajte video, vratite se na stihove pjesme u videu i zapišite vaša zapažanja u bilježnice. Odgovorite i na ova pitanja za analizu, te probajte objasniti kako čakavština pridonosi ostvarenju raspoloženja u pjesmi. Sad kad ste dali sve od sebe, idemo usporediti odgovore. U prvoj strofi vjerojatno ste primijetili kako priroda odražava majčina emocionalna stanja, što je inače tipično obilježje razdoblja romantizma. Dakle, kako Nazor stvara u razdoblju modernizma, ovo bi onda bilo obilježje neoromantizma. Ali to sad nije bitno za nas. Uglavnom, kada se dijete rađa i kad se majka brine o njemu, sve je lijepo, zvijezde sjaje, ptice pjevaju, a kada dijete umire, lišće se osušilo i spustila se magla. U drugoj strofi javljaju se socijalni motivi. Vidimo da je majka gladovala da bi mogla kupiti svijeće sinu za grob. Također vidimo da ju je otac djeteta ostavio, da je gospodin i da ne priznaje dijete. Majka nailazi i na osudu okoline zbog cijele te situacije. U trećoj strofi crna ptica simbolizira smrt koja je goni na grob sina na kojemu leži, što od patnje i boli, a što od brige i želje da bude uza svoga sina. Sigurno ste ustanovili da usporeni ritam sugerira tugu, a da je refren uspavanka koju majka pjeva svome preminulome sinu. Trotočka sugerira nedorečenost i silinu emocija. Kao kad u plaču ne možemo više govoriti ili barem gubimo dah.
Javlja se svaki put kad spominje sina u grobu. Sam naslov naglašava sjećanje na preminulog sina. To je dan kad je majka uz svoga sina brine se za njega kao što se brinula u djetinjstvu. Kako je sin bio ovisan o majci dok je bio u kolijevci, sada je u grobu opet ovisan o njezinim molitvama, sjećama i ružmarinu. Majka se brine za njega i nakon smrti. Ova pjesma jednostavno ne bi bila ista da nije na čakavštini. Osim što se njome ostvaruje osobiti ritam, čakavština doprinosi tome da pjesma djeluje autentično. U vrijeme kada Nazor piše, čakavština je jezik težaka, seljaka, ribara, jezik malih ljudi. Majka koja tuguje očito je siromašna, a kako je otac gospodin koji nije priznao to dijete, vjerojatno ima neka klasna razlika između njih dvoje. Dakle, čakavština jednostavno djeluje autentičnije. Ponovimo za kraj ključne podatke o pjesmi. Sam je Nazor ovako sažeo temu pjesme, govoreći o autentičnosti izraza koji se može ostvariti čakavštinom. Da biste provjerili svoje znanje, probajte usporediti ovu pjesmu s nekim drugim pjesmama na čakavskom narječju. Uvijek je najlakše uzeti neke popularne pjesme koje su uglazbljene. One su najdostupnije i najrazumljivije, pa eto, probajte. Ako već niste poslušali solo popjevku Seg duždan Blagoja Berse na satu glazbene umjetnosti, poslušajte ju sada i samostalno zaključite odgovara li glazba izvorniku. Poveznica vam je na zaslonu. Na sljedećem slajdu možete pročitati kratki ulomak Nazorova teksta o čakavštini. Na temelju pitanja koja vidite na ovome slajdu, sastavite kratak ogled u kojemu ćete iznijeti svoj stav o čakavštini. Evo tog teksta. Pročitajte ga u miru, vratite se na prethodni slajd, pauzirajte i odgovorite na pitanja. To je to za danas. Hvala vam na pozornosti i vidimo se opet uskoro. Pozdrav!